Poštovani gledatelji, lijep pozdrav u vijestima televizije Jadran. Evo što izdvajamo iz današnje emisije. Splitski gradski vijećnici na tematskoj sjednici među ostalim raspravljaju o biološkoj obnovi Marjana. Osnovna škola Brda novu će školsku godinu dočekati u novom ruhu. 27 godina je prošlo od operacije Maslenica, koja je spojila sjever i jug Hrvatske. Dobar dan. U organizaciji Ministarstva pravosuđa i Lige za prevenciju ovisnosti u Splitu je održana konferencija o programima izvršenja kazni u Republici Hrvatskoj, koja se bavi tematikom položaja i potreba zatvorenika u našem društvu. Spomenuta diskusija za cilj između ostalog ima osvještavanje javnosti o problemima zatvorskog sustava. Spomenuta konferencija imala je za cilj zainteresiranoj javnosti predstavnicima medija predstaviti program penalizacije i resocijalizacije zatvorenika kao dijela cjelokupne kaznene politike Republike Hrvatske. Glavni je cilj, kroz implementiranje obrazovne javne politike, poboljšati položaj kažnjenika i olakšati im integraciju u svakodnevni život. Sugovornica iz Lige za prevenciju ovisnosti otkrila nam je što su ti programi podrazumijevali. Današnja konferencija zove se Izvršenje zatvorske kazne zatvora u Republici Hrvatskoj, stanje potrebe perspektiva. Povod ove konferencije je završetak našeg trogodišnjeg programa koji smo provodili u zatvoru u Splitu i u zatvoru u Šibeniku, a koji se tiče obrazovanja zatvorenika u zatvorskom sustavu. Osim toga, ovo je prilika zapravo da je proanaliziramo šta se promijenilo i šta se postiglo od 2016. godine do danas, od kada je Ministarstvo pravosuđa otvorilo zatvorski sustav za programe organizacija civilnog društva. U provođenju programa sudjelovale su razne udruge civilnog društva, poput Udruge Roda, koja se brine o poboljšanju položaja djece zatvorenika. Udruga Roda već 6 godina provodi različite projekte za djecu čiji su roditelji u zatvorima. U Hrvatskoj oko 12.000 djece svake godine ima jednog ili čak oboje roditelja u zatvorima. Mi radimo sa svim kaznenim tijelima u Hrvatskoj kroz edukaciju službenika, pravosudne policije, roditelja, u različitim programima poput čitateljskog programa uređujemo prostore za posjet kako bi ti posjeti kad djeca dolaze svojim roditelju u zatvor bili za djecu što ugodniji, ali isto tako i što svrhovitiji. Obrazovanje i održavanje postojećih društvenih odnosa preuzetih iz vanjskog svijeta ključni su dio rehabilitacije svakom zatvoreniku, ističu naše sugovornice. A što se ostvarilo u protekle 3 godine po pitanju položaja zatvorenika i penalizacijskog sustava u Hrvatskoj općenito, otkrila nam je izvršna direktorica Lige. Dobili smo povjerenje korisnika, odnosno zatvorenika u zatvorskom sustavu koji se rado uključuju u programe koje organizacije civilnog društva provode. Mislim da su ti programi doprinijeli kvaliteti tretmana, psihosocijalnog tretmana koji se provodi u zatvorskom sustavu. I ono što je najvažnije i što je cilj zapravo izvršenja zatvorske kazne je to da nam se osobe uključuju nakon izvršenja zatvorske kazne, uključuju se u psihosocijalne programe. A evo kako su zatvorenici i njihove obitelji reagirali na spomenute obrazovne programe. Mi u Rodi, a vjerojatno i sve druge udruge, dobivamo cijeli niz povratnih informacija od tih obitelji i od zatvorenika da se prvi put osjećaju da za ovo društvo nisu otpad, znači da za njih ima šanse jednom kad izađu iz zatvora. Isto tako i majke i djeca javljaju nam da su takvi programi za njih bili znak da oni nisu krivi za to što se njihovoj obitelji dogodilo. Djeca najčešće odrastaju sa stidom, sramom i misle da su ona kriva za odluke svojih roditelja. Kakav je danas položaj zatvorenika i što se po tom pitanju može napraviti, otkrila nam je Josipa Kukorić Tomašević. Svakako mi smo orijentirani, dobrim dijelom smo orijentirani na taj postpenalni prihvat. U tom dijelu nedostaje dosta toga, nedostaje prije svega sustavne jedne umreženosti i suradnje među različitim subjektima koji su važni u toj provedbi, od Zavoda za zapošljavanje, Centara za socijalnu skrb, zdravstvenih ustanova i slično. Bitna je senzibilizacija cijelog društva. Zapravo, naravno da su te skupine zahtjevne i zapravo vrlo specifične, stigmatizacija je velika i to je ono s čime se i oni sami su, to je ono što njima najveće opterećenje zapravo, ta stigmatizacija i kako sad s tim se uključiti u društvo.
Iako je perspektiva desetine tisuća osoba iza rešetaka sve svjetlija, zahvaljujući rad udruga civilnog društva, mjesta za napredak i dalje ima. Primjena dobrih europskih praksi, poput zapošljavanja preko socijalnih zadruga i specijaliziranih radnih mjesta, pomogli bi lakšoj integraciji, te manjoj demonizaciji i dehumanizaciji ove društvene skupine u javnosti i društvu. Održana je tematska sjednica Gradskog vijeća grada Splita, na kojoj se raspravljalo o pošumljavanju i očuvanju Park šume Marjan. Potpisan je sporazum između grada Splita, odnosno Park šume Marjan i Šumarskog instituta. Tematska sjednica Splitskog gradskog vijeća začinjena je ostavkom ovlaštenog inženjera šumarstva u javnoj ustanovi. Jedini šumar podnio je, podsjetimo, ostavku iz osobnih razloga. Tijekom sanacije, dodajmo, upozorio je na niz nepravilnosti, ponajprije na sječu neoznačenih stabala. Iznesena je činjenica kako je javna ustanova imala zabranu izvođenja šumarskih radova, te da se promijenio akt o osnivanju, što je navodno nezakonito napravljeno kako bi joj se omogućilo izvođenje. Potrebno je razmišljati o dugoročnom efektu obnove Park šume Marjan. Naime, stanje šumskog pokrova sačinjeno je od vegetacije koja trenutno doživljava fazu odumiranja, a tek treba doći do ubrzavanja samog efekta. Novi pokrov mora biti dinamičan, plastičan i otporan, te zbog sve većih pritisaka u budućnosti treba biti pomno sproveden i pravilno elaboriran na vrijeme kako bi se samo izvođenje obnove pravilno dovršilo. Na temelju snimaka bespilotne letjelice konstatirano je kako u slučaju nepravilnog pošumljavanja Marjana može doći do gubitka tla manje kompaktnih stijena. Kod djelovanja ljudi na prirodni tijek pošumljavanja dolazi do pozitivnih promjena i ubrzanog rasta, no uz alepski bor i čempres koji krase šumu razvija se i potkornjak. Potrebno je iskoristiti određene pionirske vrste koje su trenutno u fazi odumiranja kako bi se njihovom implantacijom poboljšala kvaliteta tla. Pitanje kojem je pridodano najviše pažnje, kako to i priliči, bilo je ono o šumoposjedništvu, odnosno pitanje vlasnika Park šume. Konstatirano je i da je dobiven traženi i željeni papir, potvrda o vlasništvu. Grad Split zadnjih stotinjak godina nije imao dokument ekvivalentan ovome za spomenuti problem. Na vijeću se razgovaralo o tome treba li se ili ne potpisati tabularna izjava da se Marjan prepusti državi, jer kako znamo, on je uvijek bio splitski. U Zagrebu je održana konferencija na temu pokušaja ilegalnog pritiska strane banke na hrvatske sudove. U nastavku donosimo izvještaj. Saborski zastupnik Goran Aleksić u svom je obraćanju na temu pokušaja ilegalnog pritiska strane banke na hrvatske sudove naglasio nepoštenost ugovora sklopljenih s bankama te pritisak koje su iste vršile na sudove. Ona, kao i ostale osuđene banke, ugovarala nepoštene kredite s ljudima. Ta banka je pokrenula PR aktivnosti, tražila je od PR agencija ponude za pritisak prema sudovima, i to prije svega prema Ustavnom sudu, gdje se trenutno vodi postupak na temelju ustavnih tužbi banaka zbog izgubljenih revizija na Vrhovnom sudu, ali i prema ostalim sudovima, prije svega prema Vrhovnom sudu Republike Hrvatske. O trenutnom tijeku situacije zastupnik je dodao. Pa, taj pokušaj unajmljivanja PR agencije za krizno komuniciranje, gdje se između ostalog traži pritisak na sudove kako bi oni donosili odluke koje su povoljni za banke, nastavak je kriminalnog zločinačkog djelovanja takozvanih hrvatskih banaka. Isti smatra kako je u središtu ovog slučaja presuda u oglednom postupku u kojem će se odlučiti o sudbini dužnika. Zanimljivo je da ta razrađena i dokumentirana strategija koja incidira s početkom oglednog postupka na Vrhovnom sudu, a taj ogledni postupak se vodi na temelju pitanja koje ne postoji u tužbenim zahtjevima, odnosno tih tužbenih zahtjeva s pitanjem valjanosti aneksa za konverziju CHF kredita gotovo da i nema. Za kraj je postavljeno pitanje o povezanosti sudstva i banaka. Zanimljivo je da su banke u međuvremenu angažirale i profesore trgovačkog prava Petrovića i Jakšića, koji svim srcem pišu stručna objašnjenja u korist banaka i tvrde kako smo mi konverzijom obeštećeni. Njihova mišljenja na zahtjev banaka, ili ne znam koga, se dostavljaju i na sudove u obranama banaka. Dakle, zanimljivo je da profesori trgovačkog prava, a ovdje se radi o građanskom pravu, a ne o trgovačkom pravu, pišu mišljenja u korist banaka. Je li to plaćeno, nije plaćeno, nebitno. Oni imaju pravo to pisati, ali to nije moralno. Svoj su komentar dali i aktivisti udruge Franak, Vlado Iljkić i Sandra Žiga. Da se radi o desetljeću nezakonitih ugovora kamata, valute i kojekakvih drugih naknada.
da se radi o gotovo 25 milijardi kuna štete koja je počinjena građanima. I što još čekati? Treba reći, dakle, kao prvo da je slučaj Franak slučaj najmasovnijeg kršenja ljudskih prava u Hrvatskoj nakon rata. I da iz tog razloga apsolutno postoji opravdan interes javnosti da se ovaj slučaj za koji smo saznali zahvaljujući novinaru Ilku Čimiću ispita detaljno od strane DORH-a, ali isto tako da se detaljno ispita unutar Ustavnog suda. Naime, smatramo da ako je došlo do sklapanja ovog ugovora i ako je došlo do izvršenja tih njegovih odredbi, da je svakako onda došlo i do počinjenja kaznenog djela nezakonitog pritiska na pravosudne dužnosnike. Građani nisu iznenađeni cijelim slučajem, što pokazuje nisku razinu povjerenja u institucije. Oni su inače iskoristili nas, građane, kompletno, od Raiffeisen pa dalje. Mislim, ne mene konkretno, nego građane Hrvatske, i ne slažem se s tim da banka jedna uzima tako nešto da ima dosta efekta na sudove. Ko je po vama u pravu, građani ili banka, u slučaju Franak? Građani su u pravu jer u stvari banka je njih opeljušila dobro sa tim velikim kamatama. Pa mislim da tu se država mora pozabaviti, zaštiti svoje građane, a ne zaštititi strani kapital i njihove zarade. Pa nek odustanu i oni od nekih tih zarada basnoslovnih koji imaju u milijardama kuna, razumijete? Zašto to ne bi napravili za svoje klijente, jel? Očigledno je da je kapital vrlo moćna stvar i da u šaci drži politiku, a građani Republike Hrvatske nisu baš nešto zadovoljni ni sa sudovima, tako da ima tu dosta elemenata za diskusiju. A moje viđenje toga svega je sve i treba tužiti od prvog do drugog do zadnjega, prijatelju moj. Evo, misle da su građani tu u pravu, da im se trebaju... Naravno, nego šta ovi za građani? Vraćamo se lokalnim vijestima. Osnovna škola Brda do početka nove školske godine trebala bi zasjati u novom ruhu. Projekt vrijedan 4 milijuna i 200 tisuća kuna uključuje veliki multimedijalni centar smješten u potkrovlju škole, ali i brojne druge popratne sadržaje. Nakon 5 godina čekanja, Osnovna škola Brda novu školsku godinu dočekat će u novom izdanju. 4 milijuna i 200 tisuća kuna vrijedna rekonstrukcija u fokus stavlja novi multimedijalni centar smješten u potkovlju škole kao centar svih zbivanja. 457 učenika, koliko ih pohađa ovu osnovnu školu, s nestrpljenjem iščekuju završetak radova koji se predviđaju za početak rujna. Škola Brda će dobiti multimedijalni centar za kojeg mislim da će biti centar uistinu svih zbivanja unutar same škole. Centar podrazumijeva novu knjižnicu, radni prostor u knjižnici, novu informatičku učionicu, prostor za održavanje sastanaka, a nekako sam po sebi, vidjet ćemo poslije i prostor, imam osjećaj kao da zove na rad. Mislim da će to biti jedno mjesto gdje će i učitelji i učenici moći i stjecati i obnavljati i znanja, i vjerujem da će s radošću, moje uvjerenje da će s radošću ulaziti u taj prostor i sve ono što prostor bude pružao da će se i koristiti. Nekako osjećam da će to biti samo srce škole, bilo škole, i tako da uistinu me veseli da smo napokon, jer već smo u nekoj petoj godini čekanja kako bi se sve to skupa pokrenilo. Osim multimedijalnog centra s pripadajućom knjižnicom, informatičkim kabinetom i uredom za logopeda, obnova obuhvaća i parkiralište, dizalo i pokretnu rampu za učenike slabije pokretljivosti. Sami multimedijalni centar prate i popratni radovi. Da bi zaživio on, zakonski su obvezne i određene druge radnje, kao što je parking škole, kao što je osiguravanje kretanja učenicima slabije pokretljivosti, pa ćemo u skladu s projektom imati i pokretnu rampu, kako pokretnu rampu, tako i lift u samoj školi, a izgradit će se i novi dio parkinga za djelatnike škole. Naime, iz istočne i sa zapadne strane škole predviđeno je prostor za parking i brojičan je 23 parkirna mjesta, 8 sa zapadne strane, 15 istočne strane. Radovi koji su već u punom jeku trebali bi trajati 4 mjeseca, te će se odvijati u dvije faze.
Radovi će se odvijati u dvije faze, naime, budući da će biti rušenja, a kao što znate nastava je u tijeku, neće se sve moći događati odjednom, tako da će u prvoj fazi biti oni radovi koji neće onemogućavati samu nastavu, što znači oni radovi koji su sami po sebi tiši i nisu toliko zahtjevni, dok će se određena rušenja koja će se trebati ipak u ovo vrijeme odraditi subotom, a ostali radovi koji su zahtjevni kao što je izgradnja lifta, rampe i tako dalje, odvijat će se nakon završetka nastava, znači nakon 26. lipnja. Naime, iako su radovi predviđeni 2 mjeseca zbog tijeka samih radova i mogućnosti, mislimo da bi to trebalo završiti negdje do 1. rujna, odnosno do početka iduće školske godine. Svega 36 kvadrata, kolika je trenutna veličina informatičke učionice, zasigurno je nedostatna, pa bi nova uvelike trebala olakšati rad učenika i nastavnog osoblja. Koje trenutno smo znači u prostoru od nekih 36-7 kvadrata, imamo unutra 27 računala, što je zasigurno jako tješno biti i neprikladno, ne odgovaramo nikakvim potrebnim standardima, ali je bio trenutak da smo morali na takav način započeti biti s radom, jer kao što znate prije 2 godine je informatika postala obvezan predmet i trebali smo svakom učeniku osigurati u skladu s brojem učenika imati odgovarajući broj računala, i to je razlog zašto smo u tako tjesnom prostoru, ali evo sada ćemo imate od iduće školske godine i mogućnost da to bude negdje u biti da odgovara standardima, da svaki učenik ima svoje radno mjesto, svoje računalo, i dobit ćemo modernu suvremenu informatičku učionicu na zadovoljstvo svih. Teško je emocije koje ova obnova izaziva svesti u jednu rečenicu, tvrdi ravnateljica Zelić, no osmih na licima dječice govori više od 1000 riječi. U Zadru je obilježena 27. godišnjica vojno-redarstvene operacije Maslenica. Nakon operacije ponovno su se prometno povezali jug i sjever Hrvatske i ove se godine odala počast svima onima koji su zaslužni za slobodu, a izvještaj s obilježavanja donosi kolega Zoran Vrbatović. Lijep pozdrav, poštovanje, cijene gledateljice, poštovani gledatelji televizije Jadran iz Zadarskog zaleđa. Danas je drugog dana obilježavanja 27. obljetnice velebne akcije operacije pobjedničke Hrvatske vojske, operacija Maslenica, kodnog naziva Gusar, trajala je 6 napadajnih dana, no znamo svi koji imalo pratimo ratna događanja da je to trajalo puno, puno više, trebalo organizirati aktivnu obranu. Jučer grad Zadar odao počast, a danas onako tradicionalno odaje se počast 3. i 4. brigadi pobjedničke Hrvatske vojske. Inače, operacija Gusar, kodnog naziva, trajala je i planirana je od 6. do 27. siječnja 1993. a počela je 22. siječnja 1993. u 6 sati. Hrvatska vojska i policija oslobodili su Zadarsko zaleđe, Maslinsko ždrilo i zrakoplovnu luku Zemunik, a naknadno je oslobođena i brana Peruća. Treba reći svakako da su zapovjednici ove velebne akcije, prve napadne akcije pobjedničke Hrvatske vojske, bili naši generali Bobetko, Gotovina, Roso, Markač, Šundov i Filipović. 127 vitezova je dale život na oltar domovine u operacija. Akcija je izazvalo potpuno rasulo u srpskim snagama. Bili su tu i Arkanovi Tigrovi i Vukovi sa Vučjaka, no jasno srce hrvatsko bilo je i ovog puta jače. Nakon akcije ulogu čuvanja su preuzeli naši momci na tom velebnom, velikom, ogromnom prostoru, pa je trebalo to sve jasno pojačavati sve te linije. Trajalo je gotovo više od 2 mjeseca i na koncu je napokon Zadarsko zaleđe oslobođeno. Više od 20 km je odbačen neprijatelj od same magistrale. Danas vijenci položeni u Kašiću, mjestu pogibije 3. gardijske brigade Hrvatske vojske, popravnih kuna. Potom se sve to prebacilo, cijela ta ekipa predvođena našim državnim tajnikom Ministarstva hrvatskih branitelja Niperom Vukićem. Potom smo se preselili u mjesto Islam Latinski kod Zelenog Hrasta, gdje smo odali počast pripadnicima 4. gardijske brigade, a na koncu je današnji program završen polaganje vijenaca odavanjem počasti na samom mostu kod Masliničkog zdrila. Treba reći jasno da je danas također u nekoliko župa ovdje u Zadarskom zaleđu održano i misno slavlje za sve poginule hrvatske viteze
izazove u Domovinskom ratu, a pogotovo jasno u samoj operaciji Maslenica, kodnog naziva Gusar. Don Ivo Topalović, vojni kapelan Policijske uprave Zadarske i 93. krila Zemunik, je održao odrešenje greha za poginule hrvatske vitezove na izaslanstvo naše županije, predvodio jasno ovaj put do župan Luka Brčić, s njim u društvu bio je jasno naš nezamjenjivi Damir Gabić, brojne udruge, pripadnici brojnih postrojbi su tu polagali vijence, jasno predvođeni roditeljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja, pripadnici 4. 3. gardijske brigade 72. bojne specijalne policije koji su itekako ulogu odigrali na samom Velebitu, pa onda iz našeg grada Splita, iz okolice, hrvatski ratni veterani grada Kaštela i tako dalje i tako dalje. Evo za ovaj put samo toliko, u sutrašnjim vijestima naše televizije ćemo pripremiti jedan specijalni prilog gdje ćete sve to slikom i tono vidjeti kako je to danas bilo. Za ovaj put toliko. Za vijesti televizije Jadran iz zadarskog zaleđa, hladnog zadarskog zaleđa, ovaj put Zoran Vrbatović. Na otoku Visu živo je i zimi. Kreće se s realizacijom obnove i uređenja sakralnih objekata, a u priču nas je uveo gradonačelnik grada Visa Ivo Radica. Evo na poluotoku Prilovu imamo samostan Svetog Jere koji će evo ovu godinu slaviti 500. godišnjicu, znači pola tisućljeća prisutnosti Franjevaca u gradu Visu. Također tamo imamo i crkvu Svetog Ante. Samostan je napravljen na temeljima od rimskog teatra koji datira iz prvog stoljeća i imao je u to vrijeme 2000 sjedećih mjesta. U crkvici Svetog Ante imamo i orgulje iz 19. stoljeća koje smo prije 2 godine rekonstruirali i isto tako sad se uređuje za tu obljetnicu, uređuje se trg, druga faza uređenja trga ispred crkve Svetog Ante. Također grad Vis i naša župa pokrenut će uređenje jedne kuće u kojoj su prije boravili milosrdne sestre Svetog Križa iz Đakova, koji su evo na Visu od davne 1884. godine. Ta kuća se nalazi iza naše župne crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije. Tu smo uključili naše komunalno poduzeće Gradinu, tu smo uključili naše poduzeće Vodovod i odvodnja, HEP će se uključiti, poduzetnici, projektanti, isto tako molimo sve ljude dobre volje da se uključe u taj projekt sanacije tog objekta, da time eto zahvalimo sestrama Svetog Križa što evo 136 godina kako u ovom duhovnom što se tiče pjevanja u zboru, svih radnji oko crkava, a isto tako i doprinosu i radu u domu za starije i nemoćne, da im se na neki način svi skupa odužimo. U 5 velolučkih uljara konačno je završena prerada maslina. Prerađeno je 165 vagona maslinovog ploda, te proizvedeno 22 vagona vrlo kvalitetnog maslinovog ulja. Prošlogodišnji urod maslina jedan je od najvećih u posljednjih nekoliko desetljeća. Podsjetimo, na području Vele Luke pod kulturom se nalazi više od 125.000 stabala maslina. Maslinarstvo je najznačajnija poljoprivredna grana od koje brojna velolučka domaćinstva ostvaruju značajne prihode, te je u Vele Luci registrirano više od 300 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Profesorica doktorica Tea Bilušić, koordinatorica projekta Aristoilsa Kemijsko-tehnološkog fakulteta Sveučilišta u Splitu, predstavila je nedavno rezultate analiza maslinovog ulja 3. godine provedbe projekta Aristoil.
U Hrvatskoj glavni partner na projektu je Sveučilište u Splitu, a pridruženi partneri na projektu su Institut za jadranske kulture i melioraciju krša u Splitu te Udruga maslinara Vela Luka. Nositelji projekta su Grci, Sveučilište u Ateni, a ostali međunarodni partneri su iz Italije, Centar za održivi razvoj, Euromediteranski u pokrajini Puglia, u Španjolskoj te Cipru. Za Hrvatsku kao partnera izuzetno je važno i zanimljivo bilo to što su dosadašnji rezultati analiza prikupljenih ekstra djevičanskih maslinovih ulja, ukupno njih preko 2000 od strane svih zemalja partnera na projektu, pokazali da su upravo ekstra djevičanska maslinova ulja iz Hrvatske bila ona koja su imala najveći udio fenolnih spojeva, preko 97%. Prosječan udio ukupnih fenola kod maslinovih ulja sakupljenih iz Hrvatske iznosio je 655 mg po kilogramu. Kod uzoraka ulja iz Cipra taj je broj iznosio 60%. Iz dosadašnjih rezultata projekta Aristoil vidljivo je da hrvatska ulja imaju takav potencijal i da se mogu brojiti u ulja sa povećanim udjelom fenola, a među hrvatskim uljima posebno se ističu ulja sa otoka Korčule, koja su u prosjeku pokazala znatno viši postotak polifenola u uzorcima od postotka polifenola iz uzoraka sa područja Istre i ostatka Dalmacije. Profesorica doktorica Tea Bilušić sa Sveučilišta u Splitu vjeruje da su ti rezultati povezani sa specifičnim karakteristikama autohtonih sorti maslina, lastovke i drobnice, te poseban geomorfološkim i klimatskim uvjetima otoka Korčule. Prema znanstvenim studijama, maslinovo ulje bogato polifenolima štiti mozak, srce, zglobove, krvne žile, kožu te ima protuupalno djelovanje. Znanstvene studije već su dokazale pozitivan zdravstveni učinak maslinovog ulja koji će se u budućnosti, zahvaljujući ovom projektu, posebnom oznakom isticati na ambalaži. U splitskom HNK održan je simfonijski koncert gradskog orkestra pod dirigentskom palicom Harija Zlodre. Osim sjajnih interpretacija, ovaj se koncert izdvojio i zajedničkim nastupom oca i sina obitelji Zlodre. Sam koncert koji predstavlja mješavinu različitih klasičnih stilova je najavio dirigent Hari Zlodre, u kojem su se najviše istaknuli gudači i puhači samog orkestra. Ovaj koncert je sastavljen od dijela ili skladbi baroka, ekspresionizma ili kasnog romantizma i romantizma mladog kroz Bizeovu simfoniju u C-duru. Okosnica cijelog programa je u stvari jedan gudački korpus koji smo htjeli Natan i ja da uz njegov Vivaldijev koncert za gitaru i orkestar i uz Brandenburški koncert treći Bachov i Malerova adagietto iz pete simfonije u cismolu, da jednostavno pokažemo svo bogatstvo kroz raznu stilistiku. Ono što je dalo poseban draž ovom glazbenom događaju su zajednička suradnja i izvedba oca i sina, Harija i Natana Zlodre. Poslije 30 mojih godina ovdje došlo je vrijeme i da Natan zasvira, jer je to tako i zaslužio. Oko toga Vivaldija smo onda napravili okosnicu čitavog programa i ovo je koncert koji nije ni blagdanski, ni tematski, ni Valentinovo, nego baš jedan ozbiljan, lijepi, radosni i ozbiljan i radosni simfonijski koncert. Uvodni dio za okruženje interpretacijom Vivaldija kojeg je na gitari izveo Natan Zlodre. Inače, ovo mu je bio prvi debitantski nastup s orkestrom HNK Split. Nastupi sa Vivaldijevim koncertom za gitaru i gudače u D-duru i sve je to lipo, ali je posebna stvar što sam s ocem na pozornici. To je svakako, nije svakodnevno, namo reći. I zamišlja sam ovaj dan odavno, jer od malih nogu sam tu u kazalištu i svaki puka bi bio u publici ili u ložama tu iznad, uvijek sam se zamišljao s kim na pozornici i evo večeras ćemo to napraviti, pa se baš veselim. A evo što su nam otac i sin rekli o obiteljskoj suradnji na kazališnim daskama. Opušteno, mi bi malo pričali pa bi malo svirali i tako on je uvažio malo moju mladenačku viziju i probat ćemo spojiti to iskustvo njegovo i eto moju malo neiskusniju navodnike verziju i to i to. Lako je, u stvari je lako, jer za razliku od drugih solista koje ti dođu 2-3 dana prije izvedbe gdje moraš pristajati na razne kompromise, ovdje to nije slučaj, mi smo već došli dogovoreni i sad smo samo trebali se našu sliku
pokazati orkestru. Dirigent nam je otkrio i koliko su dugo trajale pripreme za ovaj zahtjevan glazbeni spektakl. Pripremali smo se tjedan dana sa orkestrom, a Natan i ja pričamo o svemu ovome već mjesecima i nalazimo se i slažemo se i onda je to lijepo. Ja rastem uz njega, on je već narastao i tako. Publika je uživala u vrhunskim izvedbama orkestra HNK, što je nagradila i dugačkim bisom po završetku samog koncerta. Nadamo se kako ćemo opet uskoro svjedočiti obiteljskoj suradnji spomenutog dvojca s obzirom na odličan utisak koji su na nas ostavili u svome prvijencu. Pogledajmo kratki pregled današnjih vijesti. Splitski gradski vijećnici na tematskoj sjednici među ostalim raspravljaju o biološkoj obnovi Marjana. Osnovna škola Brda novu će školsku godinu dočekati u novom ruhu. 27 godina je prošlo od operacije Maslenica koja je spojila sjever i jug Hrvatske. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Srdačan pozdrav!